Poštovani organizatori, uvaženi privrednici, cijenjeni predsjedniče Josipović, dame i gospodo, dragi prijatelji. Zadovoljstvo mi je biti sa vama i prisustvovati početku još jednog Mostarskog sajma gospodarstva, koji je u ovih 17 godina postao zaista prepoznatljiv i čuven u cijeloj našoj regiji. Ovakve manifestacije su prilika da se na jednom mjestu okupe poduzetnici i političari, potencijalni investitori, menadžeri i bankari, da se upoznaju, razmijene iskustva i informacije, sklope nove ugovore i uspostave partnerstva. Iz Mostara će, u to ne sumnjam, ove sedmice biti emitirane dobre vijesti i pozitivne poruke. Ali ne možemo zatvoriti oči ni pred činjenicom da se ovogodišnji sajam održava u sjeni protesta građana i nemilih događaja koji su proteklih 60 dana potresli neke gradove u našoj zemlji, pa i Mostar. Nažalost, pored iskazanog nezadovoljstva socioekonomskim stanjem u državi, desilo se i nasilje, rušilački pohodi, paljevine i ugrožavanje života ljudi. Upravo zbog toga i neki prijatelji ove zemlje, tradicionalni partneri i gosti ovog sajma, ove godine nisu sa nama. Uvjeren sam da će iduće godine ponovo doći u još ljepši Mostar, u stabilniju Bosnu i Hercegovinu, koja se snažno uhvatila u koštac sa problemima na koje ispravno ukazuju naši građani. Najodgovorniji ljudi koji vode ovu zemlju moraju shvatiti poruku običnog čovjeka. Ljudi žele pravdu, posao, izvjesniju i prosperitetniju budućnost za svoju djecu. Zato iznova pozivam, prestanimo gubiti vrijeme na besplodne prepirke, o nerealnim scenarijima, prestanemo oživljavati stare strahove i manipulirati njima. Posvetimo se poslu koji će svima u ovoj zemlji donijeti viši standard života i vidljiv napredak. Ono što nam umjesto političkih spinovanja treba jeste ozbiljna i produktivna debata o ekonomskom razvoju, o otvaranju novih radnih mjesta, privlačenju stranih investicija, efikasnoj borbi protiv kriminala i korupcije, zdravstvo i obrazovanju, brizi o najugroženijim socijalnim slojevima društva. Mjeseci predizborne kampanje koji su pred nama bit će test naše odgovornosti i ozbiljnosti. Ja sam pokazatelj o tome jesmo li još zarobljenici istrošene političke matrice ili imamo snage da napravimo iskorak u realnost koji od nas traže građani. Budimo korektni, fair politički rivali kako bismo lakše i brže nakon oktobra formirali stabilne vlade pred kojima stoji puno neodgodivih obaveza. Valja nam nadoknaditi sve što je izgubljeno u protekle 4 godine. Dragi prijatelji, Bosna i Hercegovina ima samo jedan realan put u budućnost. To sigurno nije put podjela, disolucija i dezintegracija, već put međusobne saradnje unutrašnjih i vanjskih euroatlantskih integracija. Europa je tu, na našoj 1001 km dugoj granici sa Hrvatskom i činit ćemo sve da tu granicu u što kraćem roku izbrišemo. Vjerujem i znam da i moj i naš prijatelj, predsjednik Ivo Josipović, također želi da se to što prije dogodi. Želim na kraju istaknuti i afirmirati još jednu važnu činjenicu. U Sarajevu je protekle sedmice 5 stranaka pod pokroviteljstvom Evropske narodne stranke potpisalo zajedničku deklaraciju o evropskim vrijednostima. To je valjana platforma za budućnost, korak naprijed i korak u interesu svih u ovoj zemlji. Tom izjavom otvorili smo novo poglavlje u saradnji relevantnih političkih stranaka i lidera i poslali jasnu poruku da dolazi vrijeme u kojemu će sukobe i svađe zamijeniti dogovore i kompromise. Samo saradnjom i međusobnim uvažavanjem stabilizirat ćemo prilike u zemlji i dati šansu svim potencijalima koje zaista imamo. A ova zemlja ima izuzetnu poziciju u Europi, ogromne energetske resurse, nedovoljno iskorištene mogućnosti u poljoprivredi i turizmu, dugu industrijsku tradiciju, obrazovane ljude, kvalitetnu radnu snagu, sposobne menadžere, dokazane graditelje, inovatore i inženjere, stabilnu valutu vezanu za euro. Da bismo sve te šanse iskoristili, treba nam mir i stabilnost, odgovorna i efikasna vlast koja služi građanima. Uvjeren sam da smo najbitnije lekcije savladali i da će Bosna i Hercegovina u najskorije vrijeme postati prosperitetna zemlja, članica Europske unije, primjer kako različitosti nisu nedostatak, nego kvalitet i prednost u međusobnom prožimanju i nadopunjavanju. Hvala vam i svako dobro.
Poštovani predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine, gospodine Izetbegović, poštovani predsjedavajući Doma naroda parlamentarne skupštine, gospodine Čović, poštovani gospodine predsjedniče Republike Srpske, gospodine Dodik, poštovani predsjedniče, predsjedavatelju vijeća ministara, gospodine Bevanda, poštovani predsjedniče vlade Hercegovačko-neretvanske županije, gospodine Lajić, poštovani gospodine gradonačelniče, gospodine Bešlić, poštovana gospođo direktorice Bošnjak, dragi prijatelji, cijenjeni izlagači, dragi gosti, parlamentarci iz Republike Hrvatske, prijatelji, izlagači, gospodarstvenici, dame i gospodo, zaista mi je velika čast što sam evo dobio priliku da vam se obratim i da otvorim ovaj vrijedni i važan sajam. Mostarski sajam je velikim brojem izlagača i svojim bogatim programom postao posebni gospodarski događaj od velike važnosti, a značajem je prerastao granice Bosne i Hercegovine. To je vidljivo iz brojnosti izlagača koji dolaze iz drugih zemalja. Vjerujem da će sajam kao takav imati pozitivne učinke na razvoj bosansko-hercegovačkog gospodarstva, kao i na produbljavanje međunarodnih gospodarskih odnosa. To je od iznimnog značaja, posebno u ovim kriznim uvjetima poslovanja tvrtki koje nastoje održati korak sa izazovima suvremenog vremena. Upravo zbog te krize s kojom se na međunarodnoj sceni suočavamo, ali zaista svi, neki manje, neki više, dopustite mi nekoliko riječi o perspektivama razvoja naše gospodarske suradnje. U Hrvatskoj ipak, makar skromno, predviđamo gospodarski rast. Nažalost, pad gospodarske aktivnosti koji traje od 2009. godine ogleda se u smanjenju vrijednosti proizvedenih roba i usluga, a posljedice su visoka nezaposlenost i pad životnog standarda. Naznake oporavka industrijske proizvodnje, koje su skromne, dočekujemo s olakšanjem, ali oprezom. Osobno želim se uvjeriti kako se radi o održivom trendu, a ne o statističkom ekscesu. Iako smo mi u Hrvatskoj godinama svjesni brojnih strukturnih problema kao i nužnih koraka u reformama koje moramo poduzeti, dugi niz godina nismo smogli političke snage da ih rješavamo. Polovinom prošle godine Hrvatska je službeno postala članicom Europske unije, ali u okolnostima nedovoljno oporavljenog europskog gospodarstva to nije donijelo one efekte koje smo priželjkivali. Kako će biti naša daljnja budućnost u Europi ovisi ponajviše o nama samima. Nedavna iskustva nekih zemalja članica jasno ukazuju da europske integracije ne mogu riješiti strukturne probleme nacionalnih gospodarstava ako izostane i pravi potezi nositelja domaće gospodarske politike. Kao mala zemlja nastojimo iskoristiti naše prednosti te mogućnosti koje nam se otvaraju. Imajući na umu da razvoj možemo u značajnoj mjeri razvijati uz pomoć europskog i svjetskog gospodarstva i da prostor za svoj gospodarski oporavak možemo i moramo tražiti u proizvodnji i u izvozu. Primjerom adekvatnih mjera ekonomske politike, osobito onih koje utječu na povećanje konkurentnosti i produktivnosti, uvjeren sam da Hrvatska neće biti na periferiji Europske unije, posebno kada govorimo o gospodarskim trendovima. Dame i gospodo, poštovani predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine, Hrvatska želi s Bosnom i Hercegovinom razvijati odnose u duhu europskog partnerstva, sa željom da kvaliteta tih odnosa donese konkretnu korist građanima obje zemlje. Posvećeni smo dobrobiti naših odnosa, posvećeni smo dobrim odnosima sa svim građankama i građanima Bosne i Hercegovine, sa svim narodima, a naravno da smo posebno posvećeni dobrobitu i razvoju odnosa i sa hrvatskim narodom u Bosni i Hercegovini. Želje nam je da doprinesemo kulturnom, povijesnom i gospodarskom razvoju cijele Bosne i Hercegovine i cijelog hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Bosna i Hercegovina predstavlja značajnog trgovinskog partnera Republici Hrvatskoj. Među državama regije, posebice za poljoprivredno-prehrambeni sektor, Bosna i Hercegovina je najznačajnije izvozno tržište s obzirom da ono predstavlja udio od oko 30% i više od toga ukupnog izvoza hrvatskih poljoprivredno-prehrambenih proizvoda. Hrvatska je ujedno jedna od najznačajnijih trgovinskih odredišta za Bosnu i Hercegovinu.
u 2012. i najznačajniji. Rekao bih općenito, Bosna i Hercegovina je najvažniji hrvatski susjed, naš veliki partner, naš veliki prijatelj. Uzimajući u obzir sve te podatke, vrlo lako možemo zaključiti da gospodarska suradnja, unatoč određenom smanjenju trgovinske razmjene kao posljedice izlaska Republike Hrvatske iz CEFTA-e, predstavlja jednu od najvažnijih komponenti našeg ukupnog odnosa. Ta suradnja, usudio bi se reći, predstavlja i važnu komponentu oporavka i razvoja gospodarstava naših zemalja. Bez toga ne možemo ni zamisliti uspješnu budućnost Hrvatske u Europskoj uniji, kao ni uspješan pristup Bosne i Hercegovine istoj uniji. Hrvatsko članstvo Europskoj uniji donijelo je promjene u trgovinskim odnosima Republike Hrvatske s državama u regiji, pa i s Bosnom i Hercegovinom. Ugovorom o pristupanju Hrvatska je preuzela zajedničku trgovinsku politiku Europske unije i time se obvezala primjenjivati trgovinske sporazume koje je Europska unija sklopila s trećim državama. Želeći održati razinu trgovine između Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine na obostranu korist, uloženi su značajni napori u tehničku adaptaciju sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, odnosno privremenog sporazuma o trgovini i trgovinskim pitanjima. Želim da se taj postupak okonča u cilju ostvarenja dobrobiti za oba gospodarstva i za sve naše poduzetnike. Kao dobrom susjedu, u interesu nam je otkloniti i zastoj u pregovorima koji je nastupio, imajući u vidu da tvrtke i radna mjesta koje poduzetnici otvaraju čine značajan dio nacionalnog gospodarstva i zaslužuju našu posebnu pažnju. Također, treba imati na umu da je u Bosni i Hercegovini, kao i ostalom, u cijelom području jugoistočne Europe situacija teška. Uz izazove ekonomske krize, jugoistok Europe se još uvijek suočava s tranzicijskim problemima. U takvim okolnostima ljudi su zabrinuti i nezadovoljni i s punim pravom traže od svojih političara u svim našim zemljama da pokažu odlučnost u rješavanju problema s kojima su naše zemlje suočene. Izostanak perspektive građana za našu regiju, za jugoistok Europe, pa naravno i za nas, i za Bosnu i Hercegovinu, je neodrživ. Ja vjerujem u uspjeh Hrvatske, vjerujem u uspjeh Bosne i Hercegovine. Vjerujem u to da svi naši građani i građanke mogu u našim zemljama ostvariti dobrobit i prosperitet. Vjerujem da nema boljeg i kvalitetnijeg smjera od procesa priključenja Europske unije koji će otvoriti prostor za razvoj i onim zemljama jugoistoka Europe koje još nisu u Europskoj uniji. Ali isto tako, očekujemo od Europske unije da razvije nove mehanizme i instrumente koji bi pomogli, posebice Bosni i Hercegovini, da se nosi s problemima s kojima je suočena. Vjerujem da imamo sposobnost da dodatnim naporima osiguramo sigurniju budućnost u cijeloj regiji. Vjerujem da vi to u Bosni i Hercegovini također možete. Vjerujem da Bosna i Hercegovina ima snage i volje da riješi svoje probleme uz pretpostavku da svi budu vođeni zajedničkom brigom za dobrobit zemlje i građana. Mir i socijalna pravda uvjet su razvoja zemalja u Europi. Ne samo u regiji, ističem u Europi. Danas su mnoge one vrijednosti na kojima je građena Europska unija uslijed gospodarske krize pred izazovom. Upravo zato ovaj sajam je važan. Broj od 700 izlagača iz Bosne i Hercegovine, iz Europske unije, iz susjedstva, pokazatelj je da gospodarstvenici u Bosni i Hercegovini imaju energije, znanje i volje sudjelovati u stvaranju pretpostavki za snažniji gospodarski rast Bosne i Hercegovine, za partnerstvo u regiji, za partnerstvo s Evropom. Poštovane dame i gospodo, poštovani gospodine predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine, želim vam posebno zahvaliti što ste mi omogućili da kažem ovih par riječi, što ste mi učinili čast da otvorim ovaj velik i važan sajam. Zato s ponosom i zadovoljstvom proglašavam sajam otvorenim. Hvala vam lijepo.